Naše reporterske ekipe izvještavaju sa najugroženijih poplavljenih područja. I u ovom trenutku su na terenu. Idemo prvo do Ilidže. Tamo je naša Sanela Kapetanović. Sanela, kakva je situacija na području Ilidže? Dženita, situacija na području Ilidže postepeno se danas stabilizirala. Veliki broj ekipa civilne zaštite, profesionalnih vatrogasnih brigada kao i ostalih aktivista, volontera bili su danas angažirani na većini područja koje su bile najviše ugrožene od poplava. Jedno od takvih naselja je upravo ovo gdje se mi nalazimo. Iza nas je Željeznički most gdje je odmah u petak bilo postavljena zaštita od nasipa, te ovaj podvožnjak bio blokiran praktično danas do poslje podnevnih sati, kada su pripadnici profesionalne vatrogasne brigade Ilidža očistili i ovaj dio. Tako da je praktično većina onih dijelova ove lokalne zajednice u kojima smo izvještavali protekla tri dana poprilično očišćena. Sad se radi na zbrajanju materijalnih šteta i zapravo iznalaženja načina pomoći privatnim i privrednim subjektima s područja ove lokalne zajednice koji su ugroženi. Prije nešto više od sat vremena završena je i sjednica štaba civilne zaštite općine Ilidža. Na prijedlog članova štaba civilne zaštite odlučeno je načelnik općine Ilidža Nermin Muzur donio je odluku da se određeni dijelovi ove lokalne zajednice na određenim dijelovima Ilidže zapravo proglasi stanje prirodne nesreće. U nastavku razgovaramo sa Nerminom Muzurom, načelnikom općine Ilidža. Gospodine Muzur, šta podrazumijeva ova odluka i na koji način će ona zapravo pomoći građanima i građankama općine Ilidža? Evo, kao što ste rekli u uvodu, da se ne ponavljam, pošto ne znam više koje je ovo javljanje, ova tri dana i tri noći, tako je, na osnovu informacija koje smo dobili od službe civilne zaštite općine Ilidža i od zajedničke službe za koordinaciju mjesnih zajednica na teritoriju općine Ilidža i na osnovu najava koje smo dobili od kantonalne uprave civilne zaštite i zvaničnog izvještaja agencije Slivovi rijeka Save, smo donijeli na prijedlog štaba civilne zaštite opštine Ilidža sam donio odluku da proglasimo stanje prirodne nesreće od poplava na teritoriji mjesnih zajednica koje su bile, u kojima se desila ova nesreća. Tako da ovo je sada faza, bukvalno od sad je faza saniranja nastalih šteta. Kao što možete vidjeti ovdje iza naših leđa, bukvalno u petak ujutro je bila hitna intervencija gdje smo spasili ovaj dio otesa i tamo spajanje sa stupom. Spasili smo dalje još veće posljedice koje bi sigurno bile da ovo nismo uradili. Evo danas, nakon izvještaja i stanja koje smo imali, uklonili smo sve te barijere. Možemo reći da apsolutno se ne primijeti da je išta bilo na terenu, što je onako dobra. Vidim da je u komunikaciji sa građanima i te kako im važno, jer u trenutku kada treba hitno da djelujemo, pokazali smo zajedno sa našim službama da možemo to uraditi. Hvala Bogu, spriječili još veće posljedice. Evo sada smo uklonili sve te barijere, vraćamo život u normalu. Kada je u pitanju ova odluka, znači jasno je zakonom propisano koji su naredni koraci. Ostaju isti kontakt telefoni i već sutra će zasjedati komisija, sutra u 8 je zakazana sjednica komisije za procjenu šteta i oni će naravno izaći na teren. Prije toga svi građani iz ovih mjesnih zajednica koji su pogođeni poplavama je potrebno da zvanični formular koji im je dostupan i na web stranici općine Ilidža i u svim mjesnim zajednicama će biti dostupan i naravno u općini Ilidža, trebaju ga popuniti, prijaviti da bi komisija mogla odmah izaći na teren. I važno je reći da ćemo odmah već od sutra organizovati jedan posebni šalter koji neće biti u općini Ilidža nego isturen je vani, poseban šalter samo za prijavu ovih šteta kako bi ubrzali cijeli taj proces. Nakon što oni prijave, ekipe onda izlaze na teren, sumiraju sve te prijave, imat ćemo onda neki podatak kolika je to ukupna predviđanja. Su sigurno da su ona puno veća u odnosu na kapacitet kada su pitaju financije koje ima općina Ilidža. Da bi mogli se obratiti višim nivoima vlasti, potrebno je da imamo informaciju kolika je ukupna ta neka procijenjena cifra i onda se naravno obraćamo višim nivoima vlasti da zajedno u suradnji sa njima pokušamo na najbolji mogući način
da pomognemo svim našim sugrađanima i mislim da je ovo više nego odgovoran potez, jer sva sredstva koja su nam na raspolaganju da ih probamo ustupiti krajnjem korisniku kako bi sanirali sve ove štete koje su nastale. Vrlo je važno, mi sutra nastavljamo sa aktivnostima analize svih vodotoka zato što je najavljeno da očekujemo nove padavine opet u ponedeljak, sa ponedeljka na utorak i utorak i srijeda. Znači analiziramo posebno željeznicu Bosnu i dio rijeke Miljetske kao i ostale vodotoke, analiziramo ukoliko se ukaže negdje potreba za nekom intervencijom, za dodatnim nasipom i svim tim nekim preventivnim stvarima, naravno da ćemo odmah koliko je sutra već na terenu to uraditi. Paralelno s tim idemo u najpogođenije dijelove općine Iliđa, a to je naselje Otes, Sastavci, Spomenik i još evo neke ulice, da ne izostavim neku, također mjesna zajednica Butmir. Idemo u privatne pojedinačne kuće, sutra idu naše ekipe da pomognemo, jer smo danas pokušavali da ispumpavamo vodu. Ne možemo ispumpavati vodu zato što je velika količina mulja. Šaljemo dodatno naše ekipe koje će pomoći našim sugrađanima da prvo to riješimo, kako bi onda mogli da ubacimo mašine koje će isušivati te kuće koje su bile pogođene vodom itd. Ostaje isti broj, ostaje isti kontakt za sve njihove potrebe. Nek nam se jave na raspolaganju. Imamo i hrane, hemije, ne znam, svijeća, čizama i svi ti neke stvari koje su potrebne. Stojimo 24 sata na raspolaganju. Hvala Bogu, već u katastrofu smo spriječili. Nadam se evo da ćemo i kada je pitanje saniranje ovih šteta uraditi na najbolji mogući način kako bi ovo što više pomoglo našim sugrađanima. Hvala vam mnogo, sve ste nam evo odgovorili. Hvala mnogo i pratimo svakako šta se dešava u narednom periodu u ovoj lokalnoj zajednici.